Poštovani gledatelji, u prvih 10 minuta vodimo vas u grad Sveti Ivan Zelina. Ove godine cijeli svijet obilježava 250. obljetnicu rođenja Ludviga van Beethovena, jednog od najvećih skladatelja čovečanstva. A razlog za obilježavanje velike obljetnice izložbom u svom gradskom muzeju Zelinčani su našli u emotivnoj vezi Beethovena i grofice Ana Marije Erdedi. Kao što svi znamo, Beethovenova dugogodišnja prijateljica i muza živjela u svojem dvorcu u Paukovcu, gdje je jednom prilikom i sam Beethoven trebao doći. Nažalost, do te posjete nije došlo, ali Beethoven je njoj posvetio više svojih glazbenih dijela, te je napisao brojna pisma, od kojih su neka sačuvana, te se mogu ovdje pročitati. Grofica njemu slala brojne pošiljke vina, najvjerojatnije kraljevine, budući da je ta sorta u Prigorju bila najzastupljenija. Njihovu sudbinsku povezanost, koja je trajala više od 17 godina, nastojali smo zorno prikazati na ovoj izložbi. To je njihova životna crta i ovo sve što je obojeno roza, to je znači bio njihov na neki način i zajednički život, koji je trajao 17 godina, možda i više, ali mi možemo dokumentirati 17 godina. Otvarajući izložbu pod svim epidemiološkim mjerama, gradonačelnik Hrvoje Koščec podsjetio je kako je sve počelo dokumentarnim filmom prije 2 godine. Taj film je podigao malo svijesti svih naših Zelinčana o tim pismima, o tradiciji, o tom dvorcu u Paukovcu od kojeg danas nije ostala ni jedna cigla na cigli, ali kao što je i gospodin Hoška već napomenuo, ideja nam je da obilježimo i dugoročno tu tradiciju i tu veliku ljubav i evo i gradsko vijeće na prošloj sjednici donijelo odluku o kupovini zemljišta odmah, ajmo reći, do te parcele. Tako da evo, siguran sam da ćemo iduće godine krenuti velikim koracima u realizaciju tog projekta. U ovaj projekt se osim muzeja i grada uključila i družba Braća Hrvatskog Zmaja. Htio bi se posebno zahvaliti gradonačelniku na potpori, svemu što je do sada učinio i što čini u ime i za grad Zelinu, ali i na pomoć družbi Braće Hrvatskog Zmaja. Htio bi se zahvaliti svim članovima družbe Braće Hrvatskog Zmaja, Zmajskog stola u Krapini na pripremanju ove izložbe i svima vama naravno što ste večeras došli. Hvala vam lijepo. Autor izložbe Mladen Houška ističe da se muzej istraživanjem ove teme bavi već 15 godina. Ali naravno da ova izložba zahtijeva puno još jedno opsežnije istraživanje, kako ovdje kod nas, ali u Hrvatskoj vrlo malo o tome ima podataka, tako da uglavnom smo bili orijentirani na izvore u Beču i Austriji. To je posao koji smo morali temeljito odraditi, dio isprava smo čak prevodili, sa njemačkog smo dali prevoditi na hrvatski. To je prvi puta da su taj testament, Heiligenstädter testament da je preveden na hrvatski. Neke druge isprave smo također dali prevoditi, a jednu ispravu koja govori o tome da je grofica Erded imala vinograde ovdje i da je dobivala vino iz njih, imamo mi u svojem muzeju, tako da smo nju također izložili ovdje. Gradonačelnik Hrvoje Koščec dodaje da je veza Beethovena i grofice odličan temelj za novo turističko brendiranje i to iz više razloga. Prva je činjenica da smo mi vinogradarski kraj i da se ovdje proizvodila kraljevina i da je grofica Nicki svoja vina slala u Beč. Druga stvar da je Ludwig van Beethoven našao inspiraciju u svojem prijateljstvu i ljubavi sa groficom Nicki. Treće, sama činjenica da je postojao dvorac daje nam na značaju da je ovaj kraj bio zanimljiv. Čitav ovaj naš kraj zapravo je bogat i sa crkvama i stari grad Zelingrad i kurije. Znači, očito je bilo da su i zagrebački kanonici i vlastela iz Zagreba, iz okolice, pa evo i iz bivše Austro-Ugarske boravili u našim krajevima i da su ovdje gradili sva velika imanja. Dobru turističku priču vidi i direktorica turističke zajednice koja ističe da je ova izložba organizirana u sklopu Zelinskog adventa koji nažalost nije mogao biti organiziran u željenom obliku. Evo, barem nam je muzej poklonio 2 prekrasne izložbe, znači danas ovo o Beethovenu i Orešaru koja je već otvorena 2 tjedna.
I eto, barem negdje imamo ono da lijepo pomjerama, negdje možemo otići i pogledati, znači jedna i druga, a meni je posebno, ovaj Beethoven mi je jako bitan, znači on mi je okosnica, evo već zadnje 2 godine stvaramo priču oko njega, znači jednu turističku priču, ne znam koliko vam je interesantan podatak, kad je bila 200-godišnjica Beethovena, onda su u Beču htjeli njegovu kuću to obilježiti ipak tu godinu. Onda su na kuću gdje je živjela grofica Ana Erdődy, na njezinu kuću, kao njegovu najveću ljubav, su stavili onda 2 znači, istake na zidu, znači od Beethovena i od Ane. Pa ako su Bečani, znači priznali tu vezu ko nešto posebno, pa što mi u Zelini isto ne bi priznali tu vezu i od toga napravili eto, jednu lijepu turističku ljubavnu priču. A svijet voli ljubavi. U razgovoru s gradonačelnikom Svetog Ivana Zeline Hrvojem Koščecom rezimiramo ovu godinu. Godina je počela izvrsno. Svi pokazatelji su bili odlični i financijski plan se izvršavao u punom obimu. Međutim, onda nam je došla korona kriza i jednostavno sve to je malo zaustavljeno. Naravno, neke tvrtke su prestale sa radom, odnosno bilo im je zabranjen rad radi izolacije. No evo, mi smo među prvima krenuli sa određenim mjerama, svim tvrtkama koje su u najmu u prostorima grada. Zapravo smo im dali besplatan najam za to vrijeme. Svim roditeljima kojima su djeca bilo u vrtiću zapravo nisu plaćali vrtić osim ono vrijeme dok su djeca bilo u vrtiću. Zatim smo svim pravnim subjektima oslobodili ih plaćanje od komunalne naknade na rok od 6 mjeseci kako bi na neki način pomogli im da što lakše prebrode ovu krizu. Svi ključni projekti planirani za ovu godinu su započeli i odrađeni, kaže gradonačelnik Hrvoje Koščec. Možda se malo usporilo, međutim sve zapravo ide svojim tokom. Najveći projekat vodoopskrbe i odvodnje, vrijedan 65 milijuna kuna, koji se financira iz EU fondova, a cijeli projekat traje 3 godine. Evo, u prvoj godini je odrađeno otprilike 1/3 posla i sve ide po planu. Veliko parkiralište kod sportskog rekreacijskog centra je također završeno i već je na raspolaganju našim građanima. Kružni tok u centru, evo upravo mogu se ovih dana vidjeti završni radovi, tako da evo do kraja godine će sigurno sve biti u funkciji onako kako bi trebalo biti. Pri završetku su radovi na izgradnji lifta, odnosno vertikalno podizne platforme u zgradi gradske uprave, čime ćemo napraviti još jedan korak naprijed da osobama sa invaliditetom omogućimo da mogu doći do svakog ureda kojim je potreban. Naravno, asfaltirali smo i brojne ceste, uređivali makadamske puteve, uredili novih 5 dječjih igrališta, sanirali i popravili sva oštećenja na onima koji su već prije bili napravili nove autobusne stanice. Znači, čitav niz aktivnosti koje smo radili zapravo nisu ni na koji način patile radi ove korona krize. Govoreći o proračunu za 2021. godinu, gradonačelnik kaže: Pa evo, proračun za iduću godinu mogu reći da je veći nego ikad u povijesti. Jednim dijelom to je i zbog svih naših aktivnosti koje provodimo, a jedan dio je predviđen kroz kreditiranje. Zelinčani najbolje znaju da je najveći problem nedostatak nogostupa, pogotovo tu se radi o nogostupu uz glavnu državnu cestu D3, gotovo cijelom dužinom od naselja Kovin do Goričice. Također postoji nekoliko županijskih cesta gdje je vrlo jak promet i gdje je nužno početi sa gradnjom nogostupa. Obzirom da se radi o izrazito velikim projektima što se tiče financija, evo, naš plan je da iduće godine krenemo u zaduživanje. Obzirom da je grad Sveti Ivan Zelina među najmanje zaduženim gradovima uopće u Republici Hrvatskoj, zapravo imamo samo jedan kredit koji završava iduće godine, tako da ćemo biti potpuno kreditno neopterećeni. I evo, to je sad jedan veliki krupni projekat za koji sam siguran da nam je potreban, da ga građani željno iščekuju i da trebamo krenuti u tom smjeru. Osim toga, postoji čitav niz drugih manjih projekata, kao na primjer Zelinski multifunkcionalni centar koji radimo u suradnju sa Gradskim društvom Crvenog križa, zatim prenamjena starog suda u edukativno glazbeni centar, odnosno u glazbenu školu, koja je unazad 1,5 godine djeluje na području grada, i još čitav niz standardnih projekata kao što su asfaltiranje ulica, uređenje puteva, nova dječja igrališta itd. Iz prostorija muzeja
Gradonačelnik Hrvoje Koščec upućuje vam božićno-novogodišnju čestitku. Evo, za kraj ove 2020. godine svim našim sugrađanima, sugrađankama želim mir i dobro. Želim da ove blagdane provedu u miru, u krugu svoje obitelji, a svi zajedno ćemo prebroditi ovu godinu i veseli me nova godina, da uđemo zajedno u nove projekte, u nove radove, da izađemo iz ove krize još jači i da zajedno gradimo bolju i ljepšu Zelinu. Bilo je to sve iz Svetog Ivana Zeline u panorami Zagrebačke županije.